Centar kompetencija za ratarstvo i povrtlarstvo Vukovarsko-srijemske županije osnovan kao platforma za povezivanje rezultata istraživanja centra s realnom ratarskom i povrtlarskom proizvodnjom. Jedan od partnera na projektu Tahal Grupa, danas potpisan memorandum o razumijevanju. U Petrovcima otkriveno spomen obilježje na mjestu masovne grobnice i Marinčani obilježili obljetnicu stradanja i progonstva u Domovinskom ratu. Povodom nacionalnog tjedna dojenja u Vukovaru savjetovanje majki o problemima vezanim uz dojenje. Dobar vam večer, gledate Dnevnik. Centar kompetencija za ratarstvo i povrtlarstvo Vukovarsko-srijemske županije osnovan je kao platforma za povezivanje rezultata istraživanja centra s realnom ratarskom i povrtlarskom proizvodnjom. Organizacija poslovanja biće usmjerena na pružanje usluge proizvođačima u selekciji i primjeni sjemena određenih gnojiva, načina uzgoja, radi postizanja optimalnih rezultata proizvodnje. Projekt osnivanja centra predložen je i usvojen kao projekt od nacionalnog interesa u okviru nacionalnog klastera konkurentnosti poljoprivredno-prehrambenog sektora, a jedan od partnera na projektu je i Tahal Grupa iz Izraela, čije je izaslanstvo posjetilo Vukovarsko-srijemsku županiju. Potpisan je sporazum u suradnji u području poljoprivredno-prehrambenog sektora. U našem razvoju poljoprivrede je izuzetno bitno povećati konkurentnost i proizvodnju i pojačati aktivnosti naših poljoprivrednih domaćinstva, OPG-ova, i ovo je prilika da osnivanjem centra kompetencije za ratarstvo i povrtlarstvo. Imamo mnogo toga za ponuditi, kako za razvoj ruralnog gospodarstva, tako i za razvoj malih gospodarstava. Ta će se suradnja odvijati u tri smjera, znači suradnja na razvoju centra kompetencije za ratarstvo i povrtlarstvo koje Vukovarsko-srijemska županija priprema. Radit ćemo na početku na dvije pilot lokacije, na dva OPG-a u našoj županiji. Na kojima će se testirati postojeće stanje, a za čiji boljitak u radu, primjerice uvođenje novih tehnologija, prijedlog će dati Tahal Grupa. Zajedničkim snagama može se doći do još boljih rezultata, pa tako i u ovome slučaju, u kojem su uključene institucije koje se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Gdje smo uključili poljoprivredni fakultet iz Osijeka, poljoprivrednu školu iz Vinkovaca, naše razvojne agencije, našu Hrast, poljoprivredne proizvođače i svi zajedno sa Tahal Grupom stvoriti uvjete za kvalitetnu profitabilnu proizvodnju u povrtlarstvu, voćarstvu i u ratarstvu. Veći prinos, bolji profit te služenje ne samo sebi, već i zajednici, odrednice su boljeg i pozitivnijeg poslovanja poljoprivredno-prehrambenog sektora, moglo se čuti prilikom sastanka. Iz tog razloga, Agencija za razvoj Hrast usmjerena je ka tome. Osigurati kvalitetne izvore financiranja i pripremu projekata za male obiteljska poduzeća kako bi oni mogli povući jednostavno ta sredstva za razvoj i konkurentnost poljoprivrede. Projekt osnivanja centra predložen je i usvojen kao projekt nacionalnog interesa u okviru nacionalnog klastera konkurentnosti poljoprivredno-prehrambenog sektora. Klima, ljudski potencijal i tlo izrazito su povoljni za još bolji razvoj poljoprivrednog sektora u Vukovarsko-srijemskoj županiji, poručili su predstavnici Tahal Grupe. U HGK Županijskoj komori u Vukovaru održana je prezentacija elektroničkih alata za savjetovanje u okviru projekta Poboljšavanje informiranosti Hrvatske poslovne zajednice. Evo zašto je to značajno za poduzetnike i obrtnike. Elektroničke aplikacije predstavljaju novi način komunikacije između ministarstva te malih i srednjih poduzetnika i obrtnika. Mi danas ovdje predstavljamo komponentu izradu elektroničkih alata za e-savjetovanje. Na taj način će se ljudi iz svih krajeva Hrvatske moći vrlo brzo i efikasno uključiti u proces donošenja zakona, akcijskih planova i strategija. Isto tako radimo na procjeni učinaka propisa i evo ovako informativne regionalne kampanje. Čiji obrtnici pomoću elektroničkih alata imaju priliku dati svoje komentare, prijedloge ili pak primjedbe prilikom donošenja novih ili izmjene postojećih propisa, te na taj način mogu aktivno sudjelovati u kreiranju i poboljšanju svog poslovanja. Ta komunikacija je bila jako spora, sve se odvijalo tako da ministarstvo objavljuju PDF-ove koji su dosta nepregledni. Za svako savjetovanje morate se svaki puta ponovno prijavljivati, šaljete primjedbe preko mailova. Elektronički alati trebali bi olakšati cijeli proces, pa su nastali kao jedna od četiri komponente u okviru projekta Poboljšavanje informiranosti Hrvatske poslovne zajednice, BIZ Impact 2.
Ovo je ipak projekt koji traje 2 godine, koji je financiran sredstvima Europske unije, dio operativnog programa za regionalnu konkurentnost 2007-2013 i vrijednost ovog projekta je 1,4 milijuna eura. Dakle, preko ovih informativnih kampanja mi informiramo ljude o onome što smo zaista učinili i želimo da se oni uključe u sam taj proces. Uključenje u proces, a potom i informiranje, svrha je projekta čije uključenje može izazvati pozitivan pomak u poslovanju. To opravdava i prethodno provedeno istraživanje na 1000 ispitanika, točnije poduzetnika, koji su u ovom slučaju najreprezentativniji uzorak istraživanja. Testnoj fazi lansiranja elektroničkih alata pristupilo je njih 300. Pozivamo sve dakle, da nam se priključe. Informacije će biti dakle, službeno lansiranje naših alata 6.10. to je dakle, u ponedjeljak. I nakon toga će na stranici Ministarstva poduzetništva i obrta, na našim web stranicama, biti vrlo jednostavan proces za registraciju i sudjelovanje. Tužnu obljetnicu okupacije obilježilo je i mjesto Petrovci, naseljeni većinski rusinskim i ukrajinskim stanovništvom, koje je u ruke agresora palo 1. listopada 1991. godine. Na grko-katoličkom groblju spomena se ubijene i nestale Petrovčane položeni su vijenci i upaljene svijeće, nakon čega je otkrivena spomen ploča za osmoricu ubijenih branitelja nađenih u masovnim grobnicama. Uz obitelji poginulih i mještane općine obilježavanju su nazočila izaslanstva stradalničkih udruga grada Vukovara, Vlade Republike Hrvatske, Hrvatskog sabora i predsjednika Republike Hrvatske, te ministar Predrag Matić koji je zajedno sa sinom poginulog branitelja otkrio spomen ploču. Kolonu su predvodile žene s ispisanim pitanjima tko je popisao, tko je istjerao, tko je ubijao, uz fotografiju čovjeka uslikan u Petrovcima 1991. godine, koja jasno svjedoči o ratnim okolnostima u ovom mjestu nedaleko Vukovara. Slika opisuje di nije od Drugog svjetskog rata zapamćeno obilježavanje ljudi. Kako su nekad bili obilježavani Židovi, tako su obilježavani svi pripadnici koji su bili za Hrvatsku. Danas smo se isto okupili kao i svake godine unazad što smo obilježavali da odamo počast poginulim hrvatskim braniteljima i civilima koji su ubijeni tijekom srpske agresije i prilikom okupacije ovoga sela. U toj agresiji koja je tog dana se dogodila poginulo je 16 civila, najmlađe dijete bilo je 4 godine. 16 civila, poginulo je 3 hrvatska branitelja i još 2 se vode kao nestala. Nakon što su se pripadnici Zbora narodne garde noć prije zbog nemogućnosti obrane povukli sela, ono je ostalo gotovo nezaštićeno, priča Krizmanić. Oni su ušli po civilima, po kućama, tukli su, misleći da nas ovdje ima na stotine. A upravo na stotine branitelja i civila s cijelog Vukovarskog ratišta prošlo je nakon okupacije Petrovaca kroz zloglasni Petrovački plavi podrum. Gore u kući pokojnog Kirila Burčaka bio je taj, mi ga zovemo, modri podrum, gdje su dovođeni ljudi iz Vukovara, iz mjesta i tu su vršene torture, ispitivanja, premlačivanja, silovanja, jako puno je tu bilo. 10. i 11. sam stradao na Minskom polju Bogdanovci, ležao 12 dana u kukurizima u Marincima, gdje su me u Marincima prvo obrađivali i na kraju onda dolazilo se ovdje u plavi podrum koji... Većinom svi znaju, oni su ga zvali Modri podrum. I bio sam neki 2-3 sata, tu htjeli su me istreljati, kažem, učili su usput, pa međutim su imali neku akciju prema Vinkovcima, tako da je vojska morala ići se dalje. Za sve ubijene i nestale branitelje i civile položeni su vijenci i zapaljene svijeće na grko-katoličkom groblju, nakon čega je kolona krenula do mjesta gdje je podignuta spomen ploča za 8 ubijenih branitelja ekshumiranih iz 2 masovne grobnice na području sela. Spomen ploču 55. u Vukovarsko-srijemskoj županiji zajedno su otkrili sin ubijenog branitelja Igor Budeš i ministar branitelja Predrag Matić, koji je istaknuo da je do sada na području Vukovarsko-srijemske županije otkriveno 111 masovnih grobnica. Teško je bilo šta reći kada vidimo da je cijela Hrvatska premrežena ovakvim crnim spomenicima. Rat je bio i prošao, ali se ovo nije trebalo dogoditi, rekao je Matić okupljenima. Nikakva velika utjeha, ali kao potvrda svega toga, prije 20 dana bio sam u Mostaru s predsjednikom Srbije, gospodinom Nikolićem, kojemu sam rekao da rat je bio na našem području, agresija je izvršena, ali ovo što se dogodilo na Ovčari, a svaki ovaj crni spomenik je jedna mala Ovčara. Ovčara je, nažalost, najprepoznatljivija i on je isto tako potvrdio, nije nam to trebalo.
No teško da to predstavlja utjehu mještanima koji su izgubili svoje najmilije, koji su protjerani iz svojih domova. Mještani nesrpske nacionalnosti koji su ostali u Petrovcima nakon okupacije, na koncu su protjerani u ožujku 1992. godine. Tužna obljetnica obilježena je i u Marincima i tamo su položeni vijenci i upaljene svijeće u sjećanje na zbivanje iz 1991. i sve koji su položili živote na oltar domovine. 23 godine poslije sjećanja ne bljede, a osobito su bolna onima koji su izgubili svoje najmilije. Ova obljetnica se obilježava u okviru programa obilježavanja Dana obrane i Dana općine Nuštar. Uz obilježavanja tužnih obljetnica u programu je do 5. listopada i niz drugih sadržaja. A na današnji dan obilježava se Međunarodni dan starijih osoba. Obilježili su ga i u Vinkovačkom domu za stare i nemoćne. Želimo skrenuti pozornost da starost ne znači samo nemoć, već i mudrost, istaknuli su u domu. Starost za svakoga označava nešto drugo, a Marko, umirovljeni kovinotokar i jedan od 218 korisnika doma za stare i nemoćne, kaže, nije važno jesi li star ili mlad, važno je kakav si čovjek. Čovjek čovjeka mora poštivati, bez obzira ko bio i šta bio. Ne čude Markove riječi, jer poznato je starost nosi mudrost. U domu mu je, kaže, jako lijepo. To nam je jako lijepo, jako dobro. Ljudi su s nama jako dobri i o nama vode brigu. O starim ljudima. Marko kaže ne voli baš pričati. Ne volim ja puno pričati, znači koji puno priča, to ništa nije. Ali volite pjevat, vidjela sam. Volim pjevati sjevdalinke, ali dobro i ove su pjesme dobre. Čak je prošle godine osvojio nagradu na natjecanju, kaže ponosno i vedro. A vedar duh najvažniji je u starosti, jer danas je teško biti starija osoba, kažu iz doma. Zbog tog jednog, rekla bih, negativnog stava, jednog stava u društvu da je jedino mladost vrijedna življenja. Mi pokušavamo naše korisnike zadržati koliko god je moguće socijalno aktivnima. Članovi brojnih vinkovačkih udruga dolaze u posjet korisnicima, a zajedno sudjeluju i na radionicama, barem onoliko koliko ih zdravlje služi, jer je nažalost gotovo 70% korisnika polupokretno ili nepokretno i u stacionarnom obliku skrbi. Ovaj drugi dio korisnika, znači oko 30% korisnika, sukladno svojim funkcionalnim sposobnostima sudjeluju u životu našega doma. Ovisno o motivaciji i želji sudjeluju onoliko koliko i kako žele. Naše bake rade u radnoj terapiji, sa vunom, slikaju na platnu, šiju, vezu, pjevaju. Imamo jednu lijepu, bogatu knjižnicu koja evo, je ovdje njima dostupna. Imamo ono što je isto važno, bogati život koji je vezan za njihove običaje koje su oni donijeli ovdje u instituciju. Starijim osobama je važno da budu vidljivi u široj zajednici i da budu prihvaćeni. Kako od svoje obitelji, naravno tako od našega osoblja, ali i od šire zajednice. I možemo reći da je to jedna kategorija koja doista nije zahtjevna, sa vrlo malo recimo nekakvih aktivnosti, oni budu zadovoljni sa nekom jabukom, sa kolačima koje im donesu prilikom posjete, sa toplom riječju. Koju barem danas uputite nekoj starijoj osobi i podsjetite ih da i u starosti postoje lijepi dani za proživjeti. A kako proživjeti prve dane života što kvalitetnije, htjeli su pokazati danas u Vukovaru. Povodom Nacionalnog tjedna dojenja, Patronažna služba Doma zdravlja Vukovar i Grupa za potporu dojenja u središtu grada organizirali su podjelu edukativnog materijala o važnosti dojenja. Pokrovitelj ove akcije bio je grad Vukovar. Od 1. do 7. listopada u Hrvatskoj se obilježava Nacionalni tjedan dojenja. Ovogodišnji slogan tjedna dojenja glasi "Dojenje, pobjednički gol za život". Sloganom se naglašava važnost sustavnog promicanja i poticanja dojenja kao i davanje potpore majkama u cilju unapređenja zdravlja i prehrane dojenčadi. Top tema je dojenje zato što majke nekako već nakon 6 mjeseci djetetovog života odustaju od dojenja, a sad nam je cilj na neki način da to dojenje one zadrže do godine dana. Jer time prije svega čine dobro djetetu, za njegov psihofizički razvoj, mentalno zdravlje, povezanost s majkom.
Znači, ima niz svojih prednosti, plus naravno ona najbitnija stvar što je, osim te povezanosti s majkom, to jačanje imuniteta, jer djetetov imunitet prvih mjeseci ovisi o majci i o dojenju. Moj savjet budućim mladim majkama je da ne pokleknu, znači, prerano. Postoje, znači, samo dojenje, postoje žene koje su, ko što kaže, srećnice, pa nemaju nekih problema. Evo, ja sam bila među njima, kažem, imala sam neke male ragade, ali to je prošlo. Znači, važno je da imate podršku okoline. Tu potporu ova majka je imala i zato je, kaže, i uspjela oboje svoje djece dojiti. Iskustvo je danas prenijela svim majkama koje su se zadržale kod štanda, uzele edukativni materijal, saslušale o važnosti dojenja. Cilj ove akcije i bio je prenijeti iskustva i podijeliti savjete o važnosti dojenja budućim majkama. Ovakvih akcija nikada dosta, jer makoliko znali o važnosti prirodne prehrane djeteta, majke ponekad vrlo brzo odustaju od dojenja uz izliku da su imale problema. Sve se da riješiti i zato se ovakvi tjedni i organiziraju. A da bi vi dobili sve vijesti koje su potrebne znati, zato mi radimo Dnevnik. Ostanite i dalje uz Vinkovačku televiziju i pogledajte i naše druge emisije. U 19:30 redovito na rasporedu Priče za djecu. Nekad davno u 20 sati počinje prva epizoda nove sezone Život piše priče, a u 20:30 budite uz aktualno kolegice Željke Maloševac, osobito zanimljive teme za poljoprivrednike. Ugodna vam večer.